Marijane, samotna planino, pored Splita, pored živa grada. Njetko njegdje svoju sreću traži, a ja jadan, ja bih sretan bio, ja bih bolno srce umirio kad bih znao, kad bih kazat mogo što mi mirno more oko tebe, pram mjesecu ili uzdiše sjetno, ili šapuće tihijem talašcem. A njekad se goropadno žesti, oko tebe, Marijane, bjesni, i tala se pljuskom ote lomi. Kad bi znao, kad bi kazat mogo što ti veli jugovina mutna, lomeć grane, maslina mi smokvam, što li ti kaže suha, studna bura, pogoleti po tjemenu čelom, sušeći ti kadulju blijedu. Rođendan, Marijane. Sretan ti 10. rođendan. Dobra vam večer. Dobro nam došli na tradicionalni 10. gimnastički Božić u Splitu. Dočekujemo vas večeras svečarski, s ponosom slaveći 10 godina uspješnog djelovanja. Donosimo vam nove klince, nove klinceze, neke nove zvijezdice male, koji uče svoje prve gimnastičke korake. U goste su nam došli oni najbolji, virtuozi na gimnastičkim spravama, a jedno veliko, veliko srce darovat ćemo svi zajedno večeras našoj Lindi. Pa krenimo veselo, svečarski. Pozdravite ove dječake i djevojčice Marijana koji željno čekaju prikazati vam sve što su vrijedno učili proteklu godinu dana. Dobro jutro, mala raja, jeste li se naspavali? Jeste li oprali zubiće? Onda možemo početi sa jutarnjom gimnastikom. Idemo, ruke gore, idemo, ruke dole, idemo ruke gore, dole, ovu vježbu djeca vole. Idemo, ruke gore, idemo, ruke dole, idemo ruke gore, dole, ovu vježbu djeca vole. Idemo, korak lijevo, idemo korak desno, idemo sad korak naprijed, ovdje nam je malo tijesno. Idemo korak lijevo, idemo korak desno, idemo sad korak naprijed, ovdje nam je malo tijesno. Podigne se strašna graja kad vježbaju mala raja, podigne se strašna vika, neka živi gimnastika. Podigne se strašna graja kad vježbaju mala raja, podigne se strašna vika, neka živi gimnastika. Podigne se strašna graja kad vježbaju mala raja, podigne se strašna vika, neka živi gimnastika. Podigne se strašna graja kad vježbaju mala raja, podigne se strašna vika, neka živi gimnastika. Idemo glavu lijevo, idemo glavu desno, idemo sad pogled pravo, da nam tijelo bude zdravo. Idemo glavu lijevo, idemo glavu desno, idemo sad pogled pravo, da nam tijelo bude zdravo. Idemo sad skočit u vis, idemo sad čučanj dole, ustanite sada djeco, da vas noge ne zabole. Idemo sad skočit u vis, idemo sad čučanj dole, ustanite sada djeco, da vas noge ne zabole. Podigne se strašna graja kad vježbaju mala raja, podigne se strašna vika, neka živi gimnastika. Podigne se strašna graja kad vježbaju mala raja, podigne se strašna vika, neka živi gimnastika. Podigne se strašna graja kad vježbaju mala raja, podigne se strašna vika, neka živi gimnastika. Podigne se strašna graja kad vježbaju mala raja, podigne se strašna vika, neka živi gimnastika. Podigne se strašna graja kad vježbaju mala raja, podigne se strašna vika, neka živi gimnastika. Podigne se strašna graja kad vježbaju mala raja, podigne se strašna vika, neka živi gimnastika. Podigne se strašna graja kad vježbaju mala raja, podigne se strašna vika, neka živi gimnastika. Podigne se strašna graja kad vježbaju mala raja, podigne se strašna vika. Kad prvi put u vrtica stigla,
tradicionalni nastup. Ovo je nešto što su naučili u samo 2 mjeseca. Za njih je to puno, to su sami počeci. Dakle, mala škola gimnastike. Teške elemente, molim vas, nemojte pokušavati sami kod kuće. Ovo oni mogu, vi još ne. Dajte malo da se osjećaju tako važni kakvi u biti jesu. Školu gimnastike s malim djevojčicama na svojim spravama. Tu je greda, tu je trampolin, tu je kolut naprijed, tu je i kolut nazad, on je težak. Tu su razni skokovi, one su naše male zvijezdice.
škola gimnastike. Bila su to naša i vaša djeca od 3, 4 i 5 godina. Oni su se trudili, vidjeli ste njihov rad. Teško, mukotrpno, a da o trenerima i ne pričamo. Zato su nam ovako mršavi. A sada, iza ove točke, samo kad nam dječaci i djevojčice iziđu, vidjet ćemo sljedeću točku. Naime, djeca najprije idu u malu školu. Kad završe malu školu, ulaze u malu radionicu. U našoj maloj radionici vidjet ćete kako to oni rade kad malo podrastu. Dakle, slijedi mala radionica. Teu Hrgu, našu viceprvakinju kadetsku Kupa Republike Hrvatske, Karmen Koljanin, Dinu Madir, Ružicu Buzov, Žanu Elez i Anu Đerek na skokovima s trampulina. Treneri drže 3 pritke, djeca će u paru izvoditi vježbe. Na prvoj pritki Ante Paladin i Gabriela Juretić, zvana Potočnica. Na drugoj Toma Pičini i Lana Matešan, Zrno gimnastičkog kluba Marjan. I na trećoj Tina Hrga i Filip Puljiz. Podržimo i njih. Svi znamo kako su naše stare prale robu. Nije bilo mašine, nije bilo perilica, rublja. Imale su bronzin. Bronzin imamo i mi. To je naš bronzin na kojemu treniraju vrijedno. Na bronzinu je bio naš Duje Madir. Na sanduku je bio Duje Đerek, a na gljivici Marin Jukić. Dogledate završnu točku. Lovre Jukić koji je bio na gljivici, to je najmlađi sudionik državnog prvenstva. Ujedno je po prvi puta bio na međunarodnom natjecanju gdje je osvojio kao najmlađi učesnik 4. mjesto. Među njima je i Duje Madir, do ove godine suveren u mlađoj dobnoj skupini. Kada je prešao među starije iskusnije, već na prvom natjecanju osvojio je 2. mjesto na preskoku, a na međunarodnom natjecanju također 2. mjesto. Duje Đerek, Čiverica, kadetski prvak Kupa Hrvatske, osvojeno 1. mjesto na Kupu Republike na Ručama. Svojim radom i uspjesima iskreno vjerujemo da u njemu imamo nasljednika našeg Roberta Seligmana. Chihuahua. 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 There it is, my place, someone else wins the race. No, I give up, today is not my day. But then I take a deep breath.
ref and say, calm down. When you're about to go crazy, turn around and feel as fresh as a daisy. Just run, because it's time to go. Have fun and let the whole world know. Chihuahua here, Chihuahua there. Everybody wants it everywhere. Sing it loud and life can be Školujemo so se, radimo u radionici, pomalo i plešemo, a ja selim prema preskoku. Na preskoku ćemo vidjeti naše zvijezde. Ja ću preseliti, Marin će ih predstaviti, a onda ćemo se ponovno zadržati kod konja sa hvataljkama. Dakle, Marine, s partera idemo na sprave, na preskoku. Prvo ćemo vidjeti Duju Madira, najmlađeg kadeta Višebojskog prvenstva Hrvatske, koji je osvojio drugo mjesto u preskoku i kandidira za Europsko juniorsko prvenstvo 2012. Le retour. Allez, 1. Iza Duje, evo nam i Vedrane Vejić, drugo mjesto na prvenstvu Hrvatske na svim spravama i nju ćemo vidjeti na preskoku. Hey, where's the meat?